Anka Žagar, sezona je. Lijepo ćemo se obući, izaći ćemo vanu, Gospode. Proljeće je i svi narodi iz zemlje počinju izlaziti. Ovdje je sada. Sezona je, o Gospode, stvarnost je vrijeme da se razlistamo. Čije to suze još rose tvoja polja? Tamo je riža spavala, o Gospode. Čuje li ona svoj bijeli oblik u svakom jednom jedinom zrnu? Odakle nama izlazi pjesma? A odakle sunce da je okruglo? U čije je grlo položena tvoja žarulja? Voli li travu kad počinje rasti? Hoće li baš ona s nama iz zemlje početi izlaziti? Hoće li htjeti? Ali tko smo mi da nas ogrli? Svačija bol, pa i naša vlastita. I mukla je svaka pjesma koja hoće izgovoriti život. Riječi su, kao što, čista protetika, govorenje unaprijed mrtvih koraka, samo da ne prestane. Samo da ne. I lijepo ćemo se obući i izaći ćemo vano, Gospode. Proljeće je i svi narodi iz zemlje na sunce počinju izlaziti. I ovo je posve prirodno zajedništvo, o Gospode, u svoj zvjezdanoj golotini.